Ako to želi nositi, može to nositi ispod abaje, staviti abaju preko, nitko ne može vidjeti razliku osim te grbe na leđima, ali ništa drugo. Škotska je tolerantna, mirna i uključiva zemlja. Zato je toliko važno u ovom trenutku, kada vidimo porast podela u našem društvu, da podržavamo zajednice svih vjera i uvjerenja. Svi oni žele islam, dok ne shvate da zapravo ne žele. Zato što me ovaj patetični fenomen glamoriziranja islamizacije od strane zapadnih žena ljuti. Posebno kada shvatite da je to prava istina o tome što znači biti islamistička supruga. Predivno je. I to je upravo ono što svi žele. I ipak još uvijek misle da im ta propaganda koju ćemo upravo gledati može proći. Toliko mi je patetično što nam nameću te ideologije dok ne shvate što to zapravo znači za njih. Kao ova glupa žena. Ona ovdje tvrdi: muka mi je od rasizma. Muslimanski muškarci nisu nasilni. Osjećam se sigurnije pored ovog muslimanskog gospodina nego uz bilo kojeg rasističkog Njemca. Nevjerojatno. Mislim, s obzirom na to što ona nosi i znamo točno što on misli o tome, pomalo je neugodno. Zar ne misliš? Naravno, jedini razlog zašto ona to vjeruje je taj što ne nosi ruksak. A znaš li da to nije prikladno za islamističke žene? Ne bih dopustio svojoj vlastitoj ženi da to učini. Jer kad ga jednom stavi, oblikuje joj ramena, leđa, možda čak i struk, a možda i zategne abaju, tako da bi joj i prsa bila vidljiva. Imam pitanje za tebe. Ako ćeš pitati ovog čovjeka, šejka Asima al-Hakima, što misli o ovoj ženi koja nosi ruksak, što misliš, kakav će biti njegov odgovor? Evo je kako gura tu glupost. Dosta mi je rasizma. Muslimanski muškarci nisu nasilni. Ne, oni nisu nasilni. Možda, ako si u zabludi, ali neće ti dopustiti da nosiš ovo. Ni svoje ruksake, ni išta drugo. Oni će gurati glupe, lude stvari poput ove. Ruksak. Ako ga ona želi nositi, može ga nositi ispod abaje, staviti abaju preko. Nitko neće primijetiti razliku osim ove grbe na leđima, ali ništa drugo. Ne brinite, dečki. Ne želimo da naše žene budu seksi i lijepe ili da im grudi budu vani. Samo želimo da izgledaju kao deve. Ili točnije, deve zamotane u vreće za smeće. Sada, kad govorimo o vrećama za smeće, ovo je još jedan fenomen koji vidite. Te žene izlaze na ulicu i traže od ljudi da se zamotaju u vreće za smeće. Sada, mislim da su marame lijepe. Mislim da su velike haljene lijepe, ali mislim da su lijepe samo ako ih ljudi zaista iskreno žele. Pogledajmo. Evo je, traži od nje da prvi put isproba hidžab. Djevojka se smiješi. Tako je uzbudljivo. Ovo je tako emotivno. Očito, primijeti to. Pogledaj, pogledaj, pogledaj. Vidiš li to? Njezin trbuh je prekriven jer je to vrlo neprikladno. Ono što ovdje pokušavamo učiniti je samo vas podsjetiti kakvi zaista trebate biti. I opet, osmijeh, osmijeh, sretna, sretna. Ali njezin trbuh je zamućen. Zamućen trbuh, ali sretna, sretna. Svi to žele. Svi to žele dok ne shvate što to zapravo znači. Ovo je prekrasna odjeća ako idete na neki zanimljiv događaj. Ovo nije nešto što želite nositi svaki dan. Svi znamo da je to istina. U redu. A sada ona pravi ovu propagandu o toj djevojci ispred Prade, za koju se kladim da ne oblače svoje žene ovako. I govori: wow, to je tako divno. Ne brinite, možete nositi što god želite. Ovako je izgledala prije. Fuj, krv, trbuh, odvratno. A ovako izgleda poslije. Sad, ne znam jeste li to primijetili, ali vidite li onaj mali križ na njenom vratu? Pitam se je li to razlog zašto ju je ova žena odabrala. Prije i poslije. Pogledajte ovu sretnu, nasmijanu, lijepu djevojku. Zagrljaj, tako je lijepo. Svi žele nositi ove stvari. A onda imate ovo. Ovaj muškarac misli da sam hidžab nije dovoljno skroman. Zato nosi nikab u džepu i daje ga ženama da pokriju lica. Pa da. Očito, ta djevojka koja se smiješi nije to. Želimo nešto više.
Ne mogu slušati glazbu, to me živcira. Evo ga, vidi tu ženu. Očito je to propagandni video. Ona je sređena i nosi štikle, da izgleda i osjeća se lijepo. I onda on kaže, žao mi je. To nije bilo dovoljno. Sad si lijepa. Sad se savršeno uklapaš. Sad si onakva kakva prava žena treba biti. A za mene je činjenica da guraju priču kako je život žena pod islamom lijepa, divna stvar, zločin. To je zločin. I doći ćemo do toga koliko je to zapravo loše za sekundu. Ali prvo pogledajmo ovo, jer me ovo stvarno živcira. Ovakve pojave, fenomeni, gdje imaš političarke i žene koje govore, pogledajte, mi volimo ovu stvar. Hajdemo se zamotati u šal za koji očito ne znaju ni kako ga zamotati. Samo da dokažu koliko je ta stvar lijepa. Zapravo, smatram da je to uvreda za žene svugdje. Škotska je tolerantna, mirna i uključiva zemlja. Zato je u ovom trenutku, kada vidimo porast podela u našem društvu, toliko važno da podržavamo naše zajednice svih vjera i svih uvjerenja, kako bismo osigurali da možemo i dalje imati to mirno društvo. Škotska vlada izražava solidarnost s našim vjerskim zajednicama. Činjenica da ne može ići sa svojom kosom, onako kako bi se inače odjevala, nešto je što je spremna potpuno zanemariti, jer se jako loše pokrila nekom vrstom marame za glavu. Iskreno, izgleda kao da bi me moj suprug zeznuo kad bi prekrio lice šalom. Ne izgleda kao netko tko je to nosio. Ali ona neće govoriti o činjenici da zapravo ne može ići na tu ceremoniju i govoriti na panelu s muškarcima, osim ako nije pokrivena. Ne, ona neće govoriti o tim slobodama. Ona će samo govoriti o uključivanju. Trenutno svjedočimo porastu diskriminacije i netolerancije. Zato je izuzetno važno da se ovakvi posjeti događaju, gdje ministri pokazuju našu podršku posebno našim vjerskim zajednicama u znak solidarnosti i mira. Dosadno. Ali očito primijetite kako on ne mora nositi pokrivalo za glavu. Niti on. Posebno našim vjerskim zajednicama, stojeći u solidarnosti i miru. Dosadno. Vlade guraju tako smiješne ideologije. Hajde da čujemo što se zapravo događa. Za žene, islam je gori od doživotne kazne. To konkretno vidimo u Afganistanu, Iranu, u svakom islamskom društvu, gdje žena može izgubiti svoju slobodu, sigurnost, pa čak i život. U Afganistanu talibani su zakonom propisali da muškarac može tući svoju ženu sve dok joj ne slomi kosti. To je baš lijepo od njih. Podsjeća vas upravo na tu vrstu tolerancije, zar ne? Pogledajte koliko smo tolerantni. Ne brinite, tući će vas samo dok vam ne slome kosti. Znate. Ovo je surova stvarnost za milijune žena koje žive pod smrtonosnim kultom zvanim islam. Jako bih volio vidjeti ljevičarske liberalne feministkinje kako prosvjeduju protiv ovog stvarnog ugnjetavanja žena. Ali nažalost to se neće dogoditi, jer je istina da ne možete sebe predstavljati kao branitelje ženskih prava dok istovremeno podržavate politike koje uvoze ovakve ideologije u Europu. Vidite, ovo je tip političara kakvog trebate. Ovo je zastupnik Sebastian. Ne mogu izgovoriti vaše prezime. Zaista se iskreno ispričavam. Ali ovakve zastupnike trebate, a ne ovu glupost koja se pretvara da je sve u redu. Rekla sam vam da ćemo stvarno pogledati što se zapravo događa ženama. Hajde da vidimo. Vidite tko je napustio vjeru. I čini se da si pod snažnim utjecajem Zapada. Kao rezultat toga, jeste li primijetili, jeste li doživjeli da ste bili izloženi uznemiravanju? Budimo jasni. Sve te žene tvrde da je to dobra stvar. Pogledaj kako je lijepo. Pogledaj kako je nevjerojatno. A onda imaš stvarno hrabre žene koje su to napustile i koje shvaćaju da mogu progovoriti. I to je ono što ova žena radi. Hrabro, herojski, nevjerojatno i lijepo je reći da joj je stvarno stalo do žena. Njoj nije stalo do pokazivanja lažne moralnosti kako bi izgledalo da joj je stalo do žena, dok im zapravo i dalje dopušta da ih tuku. Jesi li bila izložena neprimjerenom ponašanju? To je za mene... Za mene je to više bilo progovaranje protiv islama, ali dolazilo je iz same zajednice. Ponašanje je tako da čine sve što mogu kako bi te ušutkali ili da se ne govori o manama recimo zajednice ili religije.
Dakle, na početku sam dobila puno istog tretmana, žao mi je što to moram reći, na isti način na koji bi tretirali nemuslimanku, baš kao što si rekla. Dakle, razina seksualno izopačenih prijetnji postala je uobičajenija, jer više nisam dio zajednice, pa me ne treba poštovati ni štititi. Ili kao što muslimanske feministkinje, što je potpuna kontradikcija, vole reći da ih islam tretira kao kraljice, što je apsolutno smiješno. Ali činjenica da sam sada izgubila tu privilegiju, recimo napuštanjem islama ili izlaskom iz zajednice, da stvarno se osjećam kao da sam, to je nevjerojatno. Zar ne? Ono što ona govori je otprilike. Gledaj, ako si u zajednici, možda ćemo te zaštititi. Štitimo te tako što te udaramo, ali ne toliko da ti kosti budu slomljene, ali potencijalno bismo te mogli zaštititi. Ali kad jednom izađeš iz zajednice, ne. Tada te tretiramo onako kako bi trebala biti tretirana. Kao nevjernicu. Kao što bismo tretirali neislamiste. To jest, ove glupe, bijele žene, kao što je ova žena. Kako bismo je zapravo tretirali kad bismo smjeli i kad nam ne bi trebala samo kao korisna budala. Idiotkinja, neka vrsta seksualno izopačenih prijetnji što je postalo... Hajde da ovo vrzamo jer ne mogu gledati ovakve stvari. To je češće jer više nisam dio zajednice pa me ne treba poštovati ni štititi ili kao muslimanske feministkinje, što je potpuni oksimoron, ali vole reći da ih islam tretira kao kraljice, što je potpuno smiješno. Ali činjenica da sam sada izgubila tu privilegiju, recimo napuštanjem islama ili izlaskom iz zajednice, da, jako se osjećam kao igra, kao i ostale kao nemuslimanske žene, osim ako se ne vratim islamu. Dakle, uvek postoji to, dobila sam stvarno mračne komentare, poput silovaću te i vratiti te u islam. Oprostite, smijem li izgovoriti riječ na s? U redu, da. Dakle, što se toga tiče, poput silovat ćemo te ili oženit ću te i bit ćeš mi četvrta žena i vratit ću te natrag. Dakle, uvek postoji taj uvjet, kao počinit ćemo to nasilje nad tobom i na neki način ćemo te vratiti natrag među nas kao rezultat, kao nećeš se izmaknuti kontroli. Ali da, upravo je to način razmišlja koji oni šire prema nemuslimanskim ženama. Da. Prekrasno je, divno je. Ne brini. Silovat ćemo te i onda ćeš se možda sjetiti da bi se trebala vratiti nama. Jer to je ono što radimo. Tako je divno. Ako voliš biti silovana, pridruži nam se. Ako ne voliš biti silovana, pridruži nam se. Jer ćemo se pobrinuti da to zavoliš. Odvratno je, gadi mi se. I iskreno, to je sramota za sve djevojke vani, sve zastupnice, sve žene koje misle da mogu nametnuti ovu ideologiju drugim ženama. E-mailovi bez da zapravo pokažu ono što smo gledali na početku ovog videa. Da je sve što rade, sve što ih zanima, kontrolirati te, podčiniti te, udarati te. I činjenica da još uvijek doslovno postoje ljudi koji ovo guraju je smiješna, apsolutno, i potpuna ludost. Hvala vam na pažnji u vezi ovoga.